On je i slobodni glumac, i autor, i redatelj, i pedagog, i vječni putnik. Zijah Sokolović je gotovo 40 godina na daskama koje život znače. Uvijek jednako profesionalan, reći će njegovi suradnici. Za svoju 856. predstavu priprema se kao da je premijerna. Zavisa radi, ne radi. Radi, hvala. Daj mi bijelo. Tako, smanji ga. Super. Gospodo, sretna vam nova sezona. Hvala. A u novoj sezoni za Zijahovu monodramu Kabares Kabarej, unatoč godinama izvođenja, u Zagrebačkom teatru Exit ulaznice su rasprodane. Intimna su to i duhovita razmišljanja besenog srednjovječnog muškarca o braku i državi. U mraku svoje kuhinje razgovara s mravima i sam sa sobom. Kap, kap, odjednom govna. Humanizacija stanovanja. Tako je planirano i projektovano i planski napravljeno da ti kanalizacija uvijek ide kroz kuhinju i kroz dnevni boravak. Tako imaš stalni kontakt sa komšijama, znaš kad koji sere ima tvrdo govno i koji ga problemi muče. Tako nekako preko govana imaš osjećaj da si važna društvena ličnost. Uvijek govna dolaze od dozgo. Ljudi zapravo dožive neku vrstu katarze kroz smijeh. Ljudi se zapravo smijući tome što on, njemu ili onome što on čini, zapravo se smiju sami sebi. Činjenica da on može zadržati pažnju dva i više sati, pažnju publike i da uvlači publiku u predstavu, to je stvarno jedinstven fenomen, to rijetko koji glumac može to učiniti. Yeah! 10! Čehovljeva medvjeda izveo je tako da je usred Moskve dobio najveća priznanja i nagrade. Sokolovićev je to dijalog s imaginarnim likovima utjelovljenim u glazbi saksofona i bas gitare. Ja sam u svom životu vidio više žena nego što se vidio i vrabaca na grani. Sokolović je među prvom generacijom školovanih glumaca u Bosni i Hercegovini. Rođen prije 58 godina u Sarajevu, život profesionalnog glumca počinje s 18. Usporedno je studirao glumu i teatrologiju. Gradimir Gojer sjeća ga se kao izvrsnog studenta. On je vrlo rano, bez obzira na to što je imao, kažem, velikog uspjeha u predstavama u kojima je sudjelovao sa više glumaca, odlučio da bude sam svoj majstor, da napravi svoju privatnu manufakturu i da se otisne u svijet. Godine 1977. piše tekst za svjetski poznatu monodramu Glumac je glumac je glumac. Izvod je nesmanjenom strašću 30 godina, do sad više od 1500 puta. Snove snivam! Snujem snove! Snujem snove! Pisarove! Usnudim! Usnudim se! Za njegovu glumu i entuzijazam nije važno da se nalazi u velikom kazalištu. Dovoljan je i privatni stan. Tako je nedavno kao rođendansko iznenađenje glumio u stanu jednog zagrebačkog umirovljenika. On je tog dana došao iz Beča i vratio se u Beč, kiša je padala. Ma to je jedan čudan čovjek stvarno, da može sebi tako, da bude jednostavan, a velik. Sokolović glumi i na filmu U Vrdoljakovu zagrljaju, Grlićevu samo jednom se ljubi, U putu lubenica. Od njegovih biografskih podataka treba spomenuti 1992. godinu. Seoba iz uzavrelog Sarajeva u Beč poklopila se s nastupom u Novom Sadu. 90% glumaca u Zagrebu kaže tada ga je prestalo pozdravljati. Situacija se od tada promijenila. Gotovo da je jedini zapravo koji je srušio granice, naime, granice koje su granice ovih novih naših država, onih zapravo je srušio, zato jer je ostavio dobre tragove za sebe. On je zapravo jedan nevjerojatan osobe, nesvakodnevan čovjek, osim toga strastven putnik, čovjek koji nije vezan osim za svoju slobodu, ni za što. Sokolović u Austriji i Sloveniji predaje, osniva i vodi kazališta, poučava i zabavlja djecu. Njegove nagrade teško je pobrojiti. Unatoč tomu, reći će njegovi prijatelji, rijetko je jednostavan čovjek. Volio bih da me
da me opravdate ako me ne razumijete.